Večeras će trio Dežinero iz Hrvatske i bavimo se ovim sportom i glazbom. Kako je kriminal bio? Doći ćemo opet. Sad kako je Vitez bio crni. Thank you.
sad kako je Dinamo Club. Sljedeći mjesec je nama, nikada ne pobjegne vrijeme.
naš mjesec kad dođe na mjesec. Sam kako je Golgota bila kod mene doma, na vraćnu krenu. Samo malo da se trešim na nešto. Sad pjesma o nedodirljivom liku stripa koji je naš heroj i koji nam je super. Yeah.
slobodna Europa, Bliski Istok i Južna Afrika. Zbližavamo s Europi, jako smo oštrumni. Samo da... Reci. Thank you.
Hvala Bog. Dobro je. Nema više, ne znamo više ništa.